U večerašnjem dnevniku donosimo: u prostoru Centra za autizam ustrojbena jedinica Rijeka održana je primopredaja sredstava prikupljenih na ovogodišnjem humanitarnom karnevalskom balu. Ček u vrijednosti od 80.000 kuna voditeljici centra Sandri Čavrak uručio riječki gradonačelnik Vojko Obesnel. U Ronjgima je već tradicionalno 38. godinu zaredom održana manifestacija Proljeće u Ronjgima, susret stotinjak učenika osnovnih škola koji su se okušali u programima umjetničko-stvaralačkim radionicama koje potiču na njegovanje i očuvanje kulturne baštine. I do kraja dana zadržat će se pretežno oblačno vrijeme. Temperature zraka uvečer do 16, tijekom noći spustit će se do 12 stupnjeva. U srijedu pretežno vedro vrijeme sa tek povremenom slabom na oblakom. Temperature zraka kretat će se od jutarnjih 14 do najviših dnevnih 21. Pukat će slab jugozapadni vjetar. U prostoru Centra za autizam ustrojbena jedinica Rijeka održana je primopredaja sredstava prikupljenih na ovogodišnjem humanitarnom karnevalskom balu. Ček u vrijednosti od 80.000 kuna voditeljici centra Sandri Čavrak uručio riječki gradonačelnik Vojko Obersnel, a ta će sredstva biti iskorištena za daljnje uređenje senzornog parka. Senzorni park je park namijenjen osobama sa senzornim teškoćama. Senzorne teškoće su teškoće senzornog sustava, znači osobe sa senzornim teškoćama drukčije doživljavaju svijet oko sebe, tako da mogu biti preosjetljive ili premalo osjetljive na senzorne podražaje koje primaju iz okoline. Sprave koje planiramo i koje su do sada montirane u senzornom parku im pomažu u savladavanju tih teškoća senzornog sustava. O radu centra kao i udruge za autizam Rijeka više smo čuli od predsjednice udruge, ujedno i predsjednice Saveza udruga za autizam Hrvatske. Mislim da ima negdje oko 34 korisnika, od čega je jedno cirka, mislim to će reći predstojnica bolje, jedno 9 odraslih korisnika. Znači ovo je obrazovna ustanova koja bi trebala po nekakvim propozicijama biti za djecu do 21. godine, a odrasli bi trebali biti u nekoj drugoj kući. Međutim, Centar za autizam Zagreb i podružnice Rijeka i Split su jedine neuređene ustanove koje skrbe o djeci i odraslima sa autizmom bez obzira na dobnu granicu. No kakva je podrška gradske, odnosno županijske vlasti? Grad Rijeka je onaj koji je nama omogućio 92. godine osnivanje vrtićkih skupina za djecu sa autizmom, pa nakon toga podržao i otvaranje ovog centra. 7 godina smo se skupa s njima borili da ova zgrada bude u toj funkciji. Grad ju je i adaptirao. Županija je također cijelo vrijeme platila, pa evo sad vidite ulaganje u ovu zgradu. U stvari ne samo u zgradu, nego evo u ovaj senzorni park, u opremanje, u masu potrebnih aktivnosti i opreme i didaktike koja je potrebna za kvalitetni rad i za napredak naše djece. Znači, grad Rijeka je tu uz nas, županija Primorsko-goranska također. Ja bih rekla, i to nam svi kažu, vjerujte mi, kad ja dođem negdje drugo kao predsjednica u Zagreb ili okolo, onda svi kažu, blago tebi, ti živiš u Rijeci. Tamo vi imate podršku i tamo ste si na neki način svi svoji. Autizam nije bolest, podsjeća majka autističnog djeteta. Ili bolje rečeno, kako naša sugovornica kaže, princeze. To je razvojni poremećaj koji je jako težak i nažalost sve češći i uopće nije rijedak, jer je prevalencija sada, Amerikanci će vam reći da se već na 68 novorođene djece rađa jedno iz spektra. Mi imamo, kao udruga, provodimo program rane intervencije koje nam je odobrilo Ministarstvo socijalne politike i mladih trogodišnje, a moram naglasiti da aktivnosti s djecom i rehabilitaciju provode upravo djelatnici ove ustanove, ali projektno, znači izvan radnog vremena. A naša je želja cijelo vrijeme da ovaj centar koji ima kadar, koji ima iskustvo 20 godina, da radi s tim, da rana intervencija bude u njihovoj djelatnosti. Roditelju koji ne zna šta se događa, kojemu dijete prvo vam je priča, znate, pa on samo ne govori. A onda kad ga pitate, pa je li on vas gleda, pa je li se ponaša ovako, e onda vidite da je priča puno kompleksnija. Pedijatri, nažalost, to stanje ne znaju često prepoznati, ističe naša sugovornica.
pa zadržavaju roditelje umjesto da ga pošalju na Kantridu. Kantrida isto tako jako nas podržava, doktor Prpić, profesorica Inge Vlašić. Oni su u jako velikom kontaktu sa nama i sa centrom, jer znaju da sve gdje mogu poslati roditelja je tu ili u vrtićke skupine u Maestral. Jer je to jedini resurs struke koja može roditeljima reći kako da radi s djetetom, observira djetet, vidjeti koje su mu slabe strane, koje su mu jače i raditi na tome. Roditelju je jako teško suočiti se s tim, internet eto pomaže, međutim zasipa roditelje i koje kakvim informacijama, a najvažnija je stvar da roditelj dobije podršku, da mu neko zna savjetovati kako i što radi s djetetom i to pokazati i da dijete dobije podršku od rane dobi. U Ronjgima je već tradicionalno 38. godinu zaredom održana manifestacija Proljeće u Ronjgima, susret stotinjak učenika osnovnih škola koji su se okušali u programima različitim kao što su umjetničko-stvaralačke radionice koje potiču na njegovanje i očuvanje kulturne baštine. Puni 38 godina i ove godine imamo jako puno djece, a djeca su naše bogatstvo i moramo to njegovati dalje. Dakako, to je tradicionalna manifestacija u kojoj djeca u jutarnjim satima rade u radionicama. Ove godine imamo 8 radionica i to su pjevački zbor, mladi skladatelji, fotoradionica, novinarska radionica, glagoljaši, keramičari, duborez u drvu i likovnjaci. Znači u jutarnjim satima djeca rade u radionicama sa svojim mentorima, a u popodnevnom dijelu programa predstavljaju šta su napravili u jutarnjim satima. Tema je svakako zavičajnost, Matetić, domaća glazba, čakavština i tako dalje. No kakav je interes djece za sudjelovanje u manifestaciji? Kao što možete vidjeti, ove godine imamo preko 150 djece. Djeca rado dolaze tu jer je to jedna ležerna manifestacija gdje se djeca kao prvenstveno i druže. Nešto čuju, nešto i to ih s vremenom ostane u sjećanju i onda se vole vratiti u Ronjge. Evo, neka djeca već petu godinu za redom dolaze. Podršku manifestaciji Proljeće u Ronjgima osobno je došao dati i primorsko-goranski župan. Proljeće u našoj županiji dolazi dva puta, 21.3. i ovdje s Proljećem u Ronjgima. Ovi mladi ljudi baštine našu tradiciju, svojih nonića i nona, naše ča, i ovdje se okupljaju da naprave iskorak i u literalni, i u glazbi, i u pjesmi, i u knjizi. Prema tome, naša ustanova Matić Ronjgov vrijedno radi na očuvanju baštine. Županija to naravno podržava i financijski? Pa mi kompletno pratimo program i naše ustanove. Mi smo osnivač Ivana Matića Ronjgova, ovdje u njegovoj rodnoj kući, pravo mjesto, prava lokacija. A jedna od radionica uvijek privlači veliki interes djece. Riječ je o fotosekciji. Evo, ja se mogu pohvaliti da sam 38 godina Proljeću u Ronjgima, da sam već tu zaradio mirovinu zapravo. Ja vodim fotosekciju i snimamo sve sekcije, sve radionice i sve ono što se tu događa. Iza toga radimo zidne novine koje ostaju trajno u uspomeni na ove trenutke, na ove radionice. Kako je interes djece? Pa interes djece je veliki, pogotovo za fotografiju. No, na moju žalost, oni su već prema drugima već upućeni, drugim radionicama, tako da ja nekoliko imam djece koja se odazovu za foto. Tom je prigodom predsjednik udruge Zlatko Kuftić istaknuo kako je cilj udruge putem ove manifestacije široj javnosti prikazati rad udruge i dostignuća vezana uz slijepe osobe. Naime, u zadnjih 10 godina kazao je puno je toga napravljeno na području pomagala za slijepe osobe na bazi govornih programa. S druge strane, žalosno je dodaje što država premalo ulaže u pomoć slijepim osobama kako bi one što lakše došle do tih istih pomagala. Evo, radi primjera ću reći, jedan govorni mobitel za ostale građane bi isti takav mobitel koštao 1500 kuna, a nas košta 3600. Upravo ista marka, isti tip. Zašto? Zato što naprosto u njega treba ugraditi govornu aplikaciju koja pomaže slijepoj osobi da putem govorne navigacije može kontrolirati od toga koga je zvao, koji je postojao
postotak signala, baterije, pročitati i poslati poruku. Kuftić je među ostalim upozorio kako je Savez slijepi Hrvatske, čija je udruga član, nezadovoljan pristupom prema udrugama, budući da se one sve svrstavaju, kako kaže, isti koš. Nezadovoljni smo, konkretno pojašnjava, novom uredbom vlade o financiranju civilnog društva, koja bi, smatra, mogla dovesti do zatvaranja pojedinih udruga osoba s invaliditetom. Tu je i nezadovoljstvo doplatkom za pomoć i njegu, odnosno takozvanim inkluzivnim dodatkom, koji je primjerice u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Kosovu veći nego li u Hrvatskoj. Što se tiče Hrvatske, je problem u tome da postoji nekoliko skala. Najniža je 350 kuna koji isplaće Centar za socijalnu skrb, do one koji primaju naši slijepi uz veliko poštovanje, gdje je nastala sljepoća u Domovinskom ratu, što mi osobno nemamo ništa protiv njih, ali želimo reći da je sljepoća sljepoća i da bi doplatak za pomoć ili inkluzivni dodatak trebao biti jednak za sve slijepe osobe. Inače, Udruga slijepih Istarske županije ove godine obilježava 65 godina postojanja, a broj ukupno 305 članova. Dodajmo kako će se sutra u sklopu Dana otvorenih vrata kao dio aktivnosti Kluba slijepih žena Istre održati i kreativna radionica Stvaraj ljepotu i osjećaj sreću na adresi Trg kralja Tomislava 1 na prvom katu, i to od 10 do 12 sati. Mjesto proslave nije slučajno odabrano, budući da centar djeluje na dvije lokacije, u Puli i Vodnjanu. U Domu mladih u Vodnjanu nastupili su sa glazbom, plesom, recitacijom sami korisnici centra, zatim učenici osnovne škole Vodnjan, dječjeg vrtića Peter Pan, štićenici kuće milosrđa Majmajola, centra Liče Faraguna iz Labina, te mnogi, mnogi drugi. Na samom ulazu u dom štićenici Centra za rehabilitaciju su izložili svoje likovne i druge radove. A prije početka same svečanosti, ravnatelja ove ustanove smo zamolili da nam ukratko predstavi rad centra. Centar se bavi smještajem osoba sa intelektualnim poteškoćama. Radimo na dvije lokacije, u Vodnjanu i u Puli. Smještamo trenutno 70, oko 70 korisnika, nije broj uvijek isti, 70 korisnika, 42 zaposlena. To su stručne osobe koje se brinu o njima u cijeli dan. Imamo dvije grupe, koje su, jedna grupa je poludnevna, jedna je stacionar, tako nazivamo stacionar. Znači, jedni dolaze nam ujutro, poslije podne su sa svojim familijama, obiteljima, skrbnicima ili kako već. A ova druga grupa je cjelodnevno smještena kod nas. Većina korisnika je iz Istre, a njihova dob je od 18 godina pa naviše. No, budući da u našoj zemlji smještaj osoba sa intelektualnim teškoćama iznad 65 godina nije sustavno riješen, većina ih ostaje u centru i stoga je tu najviše starijih osoba. Ravnatelj je pohvalio suradnju koju centar ima sa resornim Ministarstvom socijalne politike i mladih, koje je i osnivač ustanove, ali i sa Istarskom županijom, gradom Pulom i gradom Vodnjanom. Rođendan centru je čestitao tako i vodnjanski gradonačelnik Klaudio Vitasović, istaknuvši da je posebno ponosan na činjenicu da jedan dio centra djeluje i u njihovu gradu. Na prigodnim majicama organizatora i nekih od sudionika manifestacije bio je napisan i odgovor, ali ipak nisu se našli. Naime, ovo je druga godina zaredom kako u akvatoriju Kamenjaka, jednom od najpoznatijih staništa rakova, njih nema. Ove godine još i manje nego lani, kad ih je nešto i bilo. Što se događa u podmorju najjužnijeg dijela Istre, upitali smo iskusnog premantuskog ribara Đanija Đotu. Vidimo da su dosta hladna proljeća, da se more kasno zagrijava, jer nekada smo se već za 1. maj svi kupali, bučkali u moru, bilo je toplo. A sada, evo, skoro kraj maja, još se niko ne usudi u more ne kupa, samo oni malo hrabri se kupaju, jer more nije baš toliko toplo i ugodno za kupanje. I to je, ja vidim taj razlog. A sad možda postoji još neki drugi razlog koji bi trebali dati neki morski biolozi koji se bave više istraživanjem, tako, koji zavire u podmorje, možda oni znaju nešto. Usto, rakovi su i termosenzibilni, ističe naš sugovornik, što znači da su osjetljivi na preniske i previsoke temperature koje ih ubijaju. Ona koja im najviše odgovara je između 10 i 15 stupnjeva Celzijevih.
Njihov nedostatak, međutim, nije pokolebao organizatore, premonturski odbor za upravljanje lučicama da za brojne posjetitelje pripremi gastronomsku poslasticu Brudet, čije je pripremanje i ove godine povjereno prekaljenom kuharskom majstoru Dušanu Černjulu. Brudet sa sipama domaćim i sa hoboticom i mogu reći, gosti su rekli da je fenomenalan. Da, tako da se može brudet i bez rakova napraviti, odličan brudet. Ali zaista je divan. Sada da bi ovaj s rakovima bio još bolji. Ma sigurno, a rakovica daje jedan posebni okus, posebni gušt, bez obzira na sve. Ali kad se lijepo ukomponira, svaki je brudet dobar. Pogotovo kad je roba friška kao i sada, kad se osjeća more. Neko mi je rekao, Dule, ma brudet je slan, nije slan, nego more ga čuješ. Jer nisam ni grama soli upotrebio za ovaj brudet. Samo more se čuje unutra, znači sve ono što je pustila, muzgava se pusti, znači hobotica i sipa, i vino. A da je bio izvrstan, uvjerili smo se i sami, kao i mnogi drugi koji su ga kušali i to nam potvrdili. U njegovu pripremu išlo je 100 kg hobotnice i 200 kg sipa te 25 kg povrća. Uz brudet posjetitelji su imali priliku uživati u nastupu grupe Enigma te Klape Kontra. Pokrovitelj manifestacije je bila javna ustanova Kamenjak, a što se tiče njene budućnosti, organizatori vjeruju da će obnovi ribljeg fonda, pa tako i rakova, pomoći i nova ronilačka atrakcija u zapadnu obalu Kamenjaka, netom potopljeni admiralski brod Vis. Evo nekoliko riječi o vremenu. Na Kvarneru danas nakon vedrog jutra prevladava umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U 13 sati temperature zraka iznosile su u Rijeci 16, Crikvenici, Senju, Rabu i Malinskoj 18, Malom Lošinju 19 stupnjeva. Tlak zraka 1008,9 hektopaskala, vlažnost 62%, puše slab jugoistočni vjetar. I do kraja dana zadržat će se pretežno oblačno vrijeme. Temperature zraka uvečer do 16, tijekom noći spustit će se do 12 stupnjeva. U srijedu pretežno vedro vrijeme sa tek povremenom slabom naoblakom. Temperature zraka kretat će se od jutarnjih 14 do najviših dnevnih 21. Puhat će slab jugozapadni vjetar. Četvrtak posvuda sunčan. Temperature zraka u porastu. Nakon jutarnjih 13, poslije podne će doseći najviših dnevnih 21. Prema večeri temperatura će se spustiti do večernjih 19, a noć sa 16 stupnjeva.